Hrvatska nije u opasnosti. Dakle, ja sam morao neke ljude nagovarati godinu dana da se na dnevni red Vijeća za nacionalnu sigurnost kao točka, kao podtočka dnevnog reda stavi status i oduzimanje prava i gaženje prava Hrvata u BiH. Dakle, Ukrajina je važan problem i rekli smo i dogovorili smo se da ćemo biti u kontaktu oko tog pitanja. Nije prošlo dva sata, došao je dopis koji je prosljeđen medijima, u redu. I ja neki puta i u buduće ću, kad ne mogu drugčije, napišem de facto otvoreno pismo o stvarima koje su jako važne, koje ću gledati. A Hrvatska neće propasti, neće se dogoditi ništa, a popričamo nam još koji dan, pa vidimo šta se događa, pa onda eventualno, kao što se dogodilo večer jutro, sazovemo zajednički tu sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost, motriti što se radi, a meni instrukcije prije sastanka NATO-a od nekih članova Vijeća ne trebaju. Kao što ne trebaju ni Andreju Plenkoviću od mene, nas dvojica smo u kontaktu i to je za sada dobro. Dakle, nevjerojatno briga za nekakvu proceduru. Ministri obrane i vanjskih poslova non stop idu u PIXSELL, gdje se suglašavaju sa nekakvim odlukama o kojima nisam nikad informiran unaprijed, a uključuju na kraju i ona, recimo, primjer da ste nadali sa sudjelovanjem hrvatskih, radi se o maksimalno 50-10 u početku, koji bi eventualno išli u Mađarsku, to je nešto što na kraju predsjednik vrhovni zapovjednik treba potpisati. E sad vidite kako je odjedna procedura važna, ali ova dvojica su išli 20 puta u PIXSELL zajedno u agregatu, nikad se ne javi, dakle ono što tamo eventualno dogovore, a ulazi u moje odgovornosti i neovlasti, to ne vjeri. Dobro je da bude, bilo bi dobro da je u budući bude ovo. Dakle, premijer ja smo u kontaktu, a zašto je dva sata nakon našeg razgovora jučer ujutro poslao poziv da se zovem sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost na temu Ukrajine. Recimo, ono što mene zanima i zanimat ćemo u sljedećim danima, više od bilo čega je efekt ovih sankcija na konkretno jednu dvije velike ruske banke koje su relevantne u sustavu Agrokora, odnosno, kako se sve tako zove, a čiji vlasnik je u velikoj mjeri u Rusiji i hoće li to imati